načelniče, poštovani predstavnici skupštine zadruge, cijenjeni hrvatski branitelji, gospođe, sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime i u ime Ministarstva hrvatskih branitelja, a osobita mi je čast i zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti u ime ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, koji vam je uputio čestitke povodom otvorenja Bilogorske pošiljke. Veseli me što je u našem gradu osnovana jedna ovakva zadruga, braniteljsko-socijalna zadruga, poneprije iz razloga što će ista promovirati proizvode iz našeg kraja, te tako pomoći domaćim proizvođačima kako bi naše domaće i lokalne proizvode učinili dostupnim našim građanima. Ministarstvo hrvatskih branitelja sustavno podupire rad branitelja, poduzetnika i poljoprivrednika. Mnogi su hrvatski branitelji prepoznali proizvodnju, odnosno poljoprivrednu proizvodnju, kao jedan oblik radne terapije. A Ministarstvo hrvatskih branitelja zagovara njihovo okupljanje u zadruge, jer se tako malim proizvođačima omogućuje bolji plasman na tržište. Hrvatski branitelji danas, u miru, doprinose boljitku Republike Hrvatske i svojim radom primjer su kako aktivno sudjelovati u izgradnji prosperitetnih društva. Zato me posebno veseli što veći broj članova zadruge čine hrvatski branitelji, i to oni koji žive od poljoprivrede, kojima će na ovaj način biti mogućnosti promoviranje i plasiranje svojih proizvoda na tržište. Ja vam se zahvaljujem i želim vam uspjeh u vašem budućem radu.